i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dragi vjernici, dragi Koraćani i svi ostali koji štujete Majku Božju, iskreno vas pozdravljam danas na blagdan Velike Gospe. Gotovo svugdje ljudi se okupljaju na današnji dan i svugdje su okupljeni u velikom mnoštvu. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Pomolimo se. Svemogući vjekovječni Bože, Ti si bezgrešnu djevicu Mariju, majku svoga Sina, tijelom i dušom uznio u nebesa. Podaj nam, molimo, da uvijek težimo za onim što je gore, te budemo sudionici njezine slave po Gospodinu našemu Isusu Kristu, koji s Tobom i Duhom Svetim živi i vlada u vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Otkrivenja svetog Ivana Apostola. Otvori se hram Božji na nebu i pokaza se kovčeg saveza njegova u hramu njegovu. I znamenje veliko pokaza se na nebu. Žena zaodjenuta suncem, mjesec je pod nogama, a na glavi vijenac od 12 zvijezda. Trudna viče u porođajnim bolima i mukama rađanja. Slavit ću te, Bože, kralju moj, ime ću tvoje hvaliti uvijek i do vijeka. Svaki dan ću tebe slaviti, ime ću tvoje hvaliti uvijek i do vijeka. Blagoslavljat ću ime tvoje do vijeka, Bože kralju moj. Blagoslavljat ću ime tvoje do vijeka, Bože kralju moj. Nek te slave, Gospodine, sva djela moja i tvoji sveti, nek te blagoslivlju. Neka kazuju slavu tvoga kraljevstva, neka o sili tvojoj govore. Blagoslivljat ću ime tvoje do vijeka, Bože kralju moj. Blagoslivljat ću ime tvoje do vijeka, Bože kralju moj. Kad posljednji neprijatelj bit će obesvjetljen na smrt, jer sve podloži nogama njegovim. Riječ Gospodnja. Aleluja, aleluja, aleluja. Ja sam put, istina i život, govori Gospodin, niko ne dolazi Otcu osim po meni. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Navještaj Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U one dane usta Marija i pohiti u gorje, u grad Judin. Uđe u Zaharinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizabeta začu Marijin pozdrav, zaigra joj čedo u utrobi.
i napuni se Elizabeta duha svetog i povika iz svega glasa. Blagoslovljena ti nad sve žene i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Da otkuda mi da majka gospodina mojega dođe k meni. Gledaj samo, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigra mi od radosti čedo u utrobi. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od gospodina. Tada Marija reče, veliča duša moja gospodina i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje, osad će me evo svi naraštaji zvati blaženo, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu, mišice svoje, rasprši oholice umišljene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima naši. Spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Marija osta s Elizabetom 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Dragi vjernici, zašto je nama Gospa tako važna i zašto ona tolike privlači ljude i intuitivno pokazuje im neki put? Iz 2 razloga. Prvi je ljudski i nama svima poznati iz realnog života, iz onoga što smo proživjeli mi u svojim kućama, pa i što danas svi roditelji i sva djeca proživljavaju. Činjenica jedna da je svima nama urođeno i može se to nazvati antropološkom kategorijom, pogotovo majkama, ta stravična briga i zauzetost za svoju djecu. Ima iznimaka, ali većinom je to pravilo. Ta stravična briga za druge, za one koji su dio nas. I mi smo to doživjeli u našim krajevima. Mnogi tu ljubav i nesebičnost majki doživljavaju danas. I kada promatramo izvještaje iz Biblije, onda vidimo kako je blažena djevica Marija riskirala, žrtvovala se zbog svoga sina Isusa. Živeći u ondašnjim društvenim okolnostima, pobjegla je zajedno s Josipom u Egipat, borila se za njega, živjela vjerojatno pod osporavanjima, svaki dan strepeći za njega i za njegovu sudbinu. Međutim, ima još jedna druga kategorija i tu se ljudi razlikuju. To je ona kategorija koja se zove vjernička. Ako se sjećamo izvještaja navještanja, kada je anđeo došao i navijestio Mariji da će roditi sina. Vijek hvaljen budi, o moj Gospodine, vijek slavljen budi, o moj Gospodine, vijek čašćen budi, o moj Gospodine, hosane tebi, o moj Gospodine, za stvorenje što si stvorio, što si sunce sjajno zapalio, što si zvijezde po nebu prosuo, što si zemlju u svemir smjestio. Vijek hvaljen budi, o moj Gospodine, vijek slavljen budi, o moj Gospodine, vijek čašćen budi, o moj Gospodine, hosane tebi, o moj Gospodine, za sve cvijeće i zlatne plodove, vodu, vatru i trsa rodove, za šum mora i ptica pjevanje, vjetar šume i snježne planine.
vijek slavljen budi, o moj Gospodine, vijek čašćen budi, o moj Gospodine, hosana tebi, o moj Gospodine, vijek hvaljen budi. Hvaljen budi.